Mir vam i dobro i dobrodošli u 100. izdanje emisije Kerigma Vjera i djela. Srdačno vas pozdravljamo, vas gledatelje naše televizije, kao i gledatelje Laudato i Vinkovačke televizije. Ostanite s nama uz ove teme. Biblija nas poziva na nasljedovanje Božjih zapovjedi. Tko je veliki svećenik i kakve ga milosti krase, između ostaloga tumači fra Mario Knezović. U Vrhbosanskoj nadbiskupiji i Mostarsko-duvanjskoj biskupiji zaređeni novi đakoni. U Centru za mlade Ivan Pavao II. U Sarajevu svečano obilježeno 11 godina rada centra. Kulturno-duhovna manifestacija Didakovi dani po 15. put podsjetila na velikoga Franjevca Didaka Buntića. Zašto bez ljubavi nema Boga, nema mira, nema obiteljskoga sklada? Tumačit će nam između ostaloga u današnjem razmatranju naš stalni suradnik fra Mario Knezović. Fra Mario, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli u ovo 100. izdanje i 100. razmatranje. Doživjeti 100. kako kaže na pjesma, znam da je važno životu, ali nije to najvažnije. Važno je, ja se nadam da smo mi ljudima barem mali dio njihovog životnog puta, pa bit će nam to zadovoljstvo. Evo, mi ćemo i dalje nastaviti naravno sa našim razmatranjima i sa našim tumačenjima tekstova iz Svetoga pisma, ali i oni aktualni stvari iz života crkve. No malo ćemo se samo vratiti unatrag. U prošloj emisiji govorili smo o svetkovini svih svetih. Sada bismo mogli evo nešto reći o dušnome danu i odnos općenito prema umrlima. Kako to protumačiti vjerniku? Pa tako je, proslavili smo dušni dan. Dakle, on se baš zove dušni dan, to znači briga za spasenje naše duše. Neki ga zovu mrtvi dan, premda on nije mrtav dan. To je živ dan ako smo mi u vječnosti. Mislim da je vrlo važno znati da mi s našim pokojnicima smo i dalje u zajedništvu. Mm-hmm. Jer mi smo ovdje ova putujuća crkva, a vjerujemo da su naši spašeni pokojnici ta proslavljena crkva. I mi sve što činimo za naše pokojne, evo jest ta želja da dođemo opet u zajedništvo s njima ili molimo za one koji su u čistilištu. Oni koji su već u sinovi propasti u paklu, nema koristi ni moliti, ni se nadati da ćemo biti zajedno s njima. Vrlo je važno znati da su naši ljudi kada umru vrijedni poštovanja. Mm-hmm. I loše je kada, kaže jedan pisac, važnije bude pokop nego pokojnik. I u ljudi jednostavno, kada osoba i umre, dolaze na pokope, dolaze na ispraćaje, ne da bi se oni pomolili za pokojnika. Dakle, trebala bi prva biti misao. Idem na nečiji pokop, na nečiji, mi kažemo, sprovod, pogreb, idem se moliti za spasenje njegove ili njezine duše. A ne danas se to događa da mi gotovo, izražavajući tu sućut, kao da ono kažemo, bilježim se sa štovanjem. I mi smo došli samo zbog svoga prijateljstva i to je važno. Naravno, ne želim da ljudi shvate da nije važno da odemo utješiti svoga prijatelja, radnog kolegu i tako dalje. Ali nije to na prvom mjestu. Na prvom mjestu mora biti idem ja pomolit se za dušu te osobe. Bez obzira što je možda i ne poznajemo. Možda poznajemo samo njegovu ili njezinu djecu ili tako dalje, smo drugačije povezani. A ne, bilježim se sa štovanjem, evo došao sam, obavio sam sućut i ljudi odlaze bez da se nisu ni pomolili. Ne zastanu nad lijesom, ne izmole ni očenaš, ni zdravo Mariju slavu Otcu. Ne ostanu na obredu ukopa. Ne ostanu na svetoj misi. I onda se postavlja pitanje u što smo mi to pretvorili naše pokope. U jednu paradu gdje ćemo možda kao kod nas ovdje u Hercegovini dati onaj prilog od 20 maraka i ići dalje. Ljudi ne znaju što je taj prilog od 20 maraka. To je zapravo tvoja nakana da se slavi jedna sveta misa, a ona je spasenjska, da se slavi jedna sveta misa za tog pokojnika. Zato se kod nas kaže dao sam mu mise. To je nakana tvoja za pokojnikovu dušu. A onda naravno, drugotno nakon toga, da mogu, ako su obitelji skromne, da mogu od toga pokriti i troškove pogreba. Jer mi smo dužni mrtva pokopati i to je jedna od crkvenih zapovjedi. Tako da u tom smislu moramo na prvo mjesto staviti pokojnika, a ne pogreb. Mnogi se izgube gdje će nakon toga biti restoran, gdje ćemo ići jesti.
Hvala Bogu, većinom sada svećenici ne navještavaju, nakon sprovoda pozivam u taj i taj restoran. Mislim da je to meni neprimjereno, da mi to govorimo, ako netko nekoga ima pozvati, rodbina neka sastane gdje god hoće, ali nije to mjesto ni vrijeme da pravimo od toga nekakve parade i u tom trenutku čak osjećaje ko je dominantniji, ko je moćniji, ko može više platiti, pa oni, Bože mi oprosti, slave smrt svoje majke i oca, tako nekada nakaradno ispadne. Malo ćemo mi o Božjim zakonima, odnosno zapovjedima. Naime, ponovljeni zakon u svome stilu poziva da se držimo Božjih zapovjedi. Često imamo te preporuke. Evo, što to konkretno znači? Pa stalni je taj poziv Ču Izraele, Šema Izrael, Ču Izraele. Dakle, to kao da želi reći malo ste pozaspali, oglušili ste se. Čuj, čuj čovječe, čuj Hrvatsko, čuj Hercegovino, čuj Bosno, čuj ne znam nija, svijete. Postoje Božje zapovjedi. Ako se njih bude držao, doće blagoslov tebi i tvome potomstvu. A znate, zanimljivo je što je u Starome zavjetu najveći bio blagoslov ljudima. Pa ćemo iz toga mi iščitati u kako smo mi danas mentalno prokletstvo zapali. Najveći blagoslov ljudi toga vremena je bilo brojno potomstvo. Čujte Hrvati, Hrvatice, vjernici, nevjernici, tuđinci, ateisti. Najveći blagoslov brojno potomstvo. Pobačaj, ili danas što kažu, išla na čišćenje. To uopće nije postojalo kao pojam, nema riječi. Dakle, kad uzmemo riječnik tog vremena, nema te riječi uopće. A danas je nama brojno potomstvo prokletstvo. Nedavno mi priča jedan fratar iz Bosne, fra Velimir, kaže, Bavrka, kaže, onaj, netko dobije trudnoću, četvrto dijete, onda je kolegice sažaljevaju, pa dobro, šta ćeš, eto sada, Bogu hvala. Ono, kao, eto, šta sad? Pao je meteor s neba, pa eto, preživjet ćemo. Četvrto dijete, trudna, a oni govore, pa eto, šta ćeš sad? Ko rodit ćeš ga? Umjesto kažu, pa blago tebi, blagoslovljena ti među ženama. Blažena ti, zato se za ženu, majku koja je trudna, kaže da je u blaženom stanju. Na to poziva taj Šema Izrael. Čujte narode, primite blagoslov Božji, čuvajte zapovjedi Božije, Bogu se vratite. A ne, mi danas ubijamo potomstvo, ne želimo djecu, pa to je svijet sotonizma. Vidimo svjetske vođe, 7 predsjednika i premijera Europe nemaju ni ništa. Mi kažemo ni kučeta ni mačeta, da se ja stvarno ružno izrazim. I oni nas uče nekim vrijednostima. Ma čemu? E to je to što je na neki način prokletstvo današnjeg svijeta. Svijet koji ne voli djecu, novorođenu, on nije vrijedan blagoslova. Evo idemo i poslanicu Hebrejima. Tu se iznose kvalitete velikog svećenika. Tko je taj veliki svećenik o kojem se govori i kakve ga kvalitete ili milosti trebaju krasiti? Pa kaže se tamo u pismu da je čist, svet i nedužan. Mm-hmm. Čist, svet, nedužan. Naravno, tu se uvijek misli na Isusa Krista, koji je savršeni veliki svećenik. Jer do tog Isusovog dolaska oni su imali velike svećenike koji su dolazili iz levitskog reda ili su bili Aronovi svećenici, ali kaže se bili su podložni slabosti. To znači bili su nesavršeni, bili su podložni korupciji, nisu baš vladali niti su vodili narod onako kako bi to Bog htio. Njima su vladale te zemaljske pohote i strasti. A vidimo svet neporočan, čist, nedužan, dakle bez mane. E to znači savršenu svetost koju jedino ima veliki svećenik Isus Krist. I s time se želi kazati, sve to jest i svećenici židovski koji su imali svoje poštovanje u društvu, ali ste vi sada van igre, jedini veliki i pravi svećenik, zato ima ona velikosvećenička molitva. Taj veliki svećenik je zapravo Isus Krist, jedini, čist, svet i nedužan. Imamo ovdje u Evanđelju i zapovjed, prva Božja zapovjed. Što kazati o njoj? Koja je to prva Božja zapovjed? Koje je njezino značenje i zašto je prva?
Prva je zato što je Isus rekao da je prva. Dakle, nismo se mi negdje sastali na zemlji. Ko zna što bi ispalo, kakva je bila prva zapovjed. Bilo bi to zanimljivo. Ja mislim da je bila prva zapovjed snađi se druže u našem vremenu. To ti ono kao često mnogi kažu drugima. A vidimo, Isus govori, pitaju ga pismoznanci, pitaju ga to zapravo i književnici ga pitaju. U to vremenu je bilo puno rasprave. Što je ipak najvažnije? Kad se onako malo sve to raskloni, razbistri, koja je zapovjed najvažnija? Pa je bilo prijepora, jer bilo je puno zapovjedi i tako dalje u Svetom pismu. Onda književnik pita Isusa, Isuse, daj nam ti reci koja je zapovjed prva. A on kaže, ljubi Boga. I onda samo nadoda jedan mali zarez ili jednu malu jotu i kaže, a bližnjega kao samoga sebe. Evo, to je na neki način i zakoni i proroci, kaže Isus Krist. Ljubav u biti. I onda su ovi kazali, književnici, dobro su Isuse rekao. Isto kao da Isusu važno sada, kao da oni odobravaju Isusu što je prva zapovijed. Dobro su Isuse rekao, ljubiti Boga iznad svega i bližnjega kao samoga sebe, stvarno je najvažnija zapovijed. Pa na neki način to i jest to. Mi ovdje na zemlji kada bismo ljubili Boga na prvom mjestu, ovo kasnije gotovo ne treba. Ja sam potpuno uvjeren, čovjek koji ljubi Boga, on nema problema sa svojim bližnjima. Ima možda od njih problema jer on ne ljube Boga. Ali ako on savršeno ljubi Boga, on će naći puteve i načine da ljubi bližnjega kao samoga sebe i da mu želi dobro kao samome sebi. Evo, to je Božja prva zapovijed, a kakve su ljudske, mogli bi o njima tri dana. Malo ćemo se vratiti ono što smo fra Mario kazali na početku. Znači, bez ljubavi očito nema Boga, nema mira, nema obiteljskog sklada. Je li danas neki bez ljubavi pokušavaju popravljati i obiteljske odnose ili možda neke druge odnose? Pa jesu, ljudi se trude. Ja cijenim te trudove. Uh-huh. Samo se bojim da će tako ljudi prenapregnuti se pa će dobiti kilu. Trude se na jedan jeftin način. Ja tamo kad nekad tražim, pripremam se za neke radijske emisije, imate sve nešto lagano. 5 koraka kako sretno živjeti u obitelji. 10 pravila kako imaš sretan brak. Znači, ljudi moji, po tome ne treba ni pedagoški fakultet, ne treba ni psihologija, ne treba teologija, ne treba učiteljska škola, ne treba otac, ne treba majka. Dođeš tamo i ti te jeftini učitelji nauče u 5 koraka smislu života. A nigdje ljubavi. A kad kažem nigdje ljubavi, to znači nigdje žrtve. Mm-hmm. Ne može se naučiti živjeti obitelj. Može se samo naučiti ljubiti. A kad naučiš ljubiti, 1000 varijacija će biti kako ćeš rješavati probleme i teškoće. A to je ljubav. A čemu se ljubav raduje? Prije svega se ljubav raduje istini. Danas mnoge obitelji žive, a da ne čuju istinu jedno o drugome. Ne otvore teške teme. Ne pitaju što to ih muči. O padovima se ne razgovara. Mislim, bilo bi sasvim normalno ako se obitelji dogodi, primjerice, sin je negdje zalutao i vidimo da je pošao možda po zlu putu ili se dogodilo, ne znam, nije nešto na moralnom području. Što treba roditelj, otac i majka? Lijepo sjesti za stol, s njima porazgovarati. Nemojmo to ostavljati za 3 dana. Pa ljudi moji, to je nagazna mina. Ko bi to od nas da zna da ima bombu u kući kazao, pa to ćemo za 15 dana. Odmah zovemo. E, to treba tako činiti. Ako imamo ljubavi, sjesti ljude koji su pali, koji su klonuli, koji su napravili prijestup, uoči im reći što je istina, čuti njihovu riječ. I što je najvažnije, s time ću zaključiti. Jedan mi prijatelj reče da se svi ti sukobi i problemi rješavaju, a neće ni nastati, a dovoljan samo jedan korak. Postoji samo jedan korak, dragi naši slušatelji i gledatelji. Prijeći samo na drugu stranu. Ako sam ja ovdje i želim tebi nešto, Dragane, prigovoriti i reći, moram prijeći u tvoju stolicu, tebe doživjeti, proživjeti, vidjeti kako bi ja to doživio, e, to je ljubav. A onda ćemo u toj ljubavi moći sve reći, i kritiku, i prijekor, jer to smo isto dužni činiti, a onda ćemo opet ostati zajedno i snimiti vjerojatno i 101. emisiju Kerigme. Hvala vam, fra Mario, i na ovom 100. razmatranju. Hvala i vama.
Crkva u Bosni i Hercegovini bilježi dva osobito radosna događaja. Zaređena su četvorica novih đakona. Dvojica za đakone Vrhbosanske nadbiskupije te dvojica za Mostarsko-duvanjsku biskupiju. U crkvi Male Gospe u Pologu kod Mostara sveti red đakonata podijeljen je dvojici kandidata Mostarsko-duvanjske biskupije Petru Filipoviću i Domagoju Markiću. Zaredio ih je biskup Mostarsko-duvanjski i apostolski upravitelj Trebinsko-mrkanski monsenjor Ratko Perić. U svojoj je prigodnoj propovjedi biskup osobito ređenicima govorio o Isusu, te poštovanju i poslušnosti, a obratio se i starijim svećenicima, poručivši im da mlade kolege prate bratskim srcem. Mladima je savjetovao da imaju razumijevanje prema starima, umirovljenima, poglavarima i odgovornima, te budu zreli, mudri, razboriti, pravedni, suzdržljivi i strpljivi. Podsjetimo, prije 44 godine i 4 mjeseca bilo je prije ovoga đakonskoga ređenja i prvo ređenje u župnoj crkvi u Pologu. Zaređeno je tada 7 đakona za svećenike, a bilo je to 29. lipnja 1974. godine. U nedjelju 28. listopada u Sarajevskoj katedrali Srca Isusova upriličeno je đakonsko ređenje Štefana Markovića i Fabijana Štedula, vrhbosanskih bogoslova nadbiskupskog misijskog međunarodnog sjemeništa Redemptoris Mater. Svećano misno slavlje predvodio je vrhbosanski nadbiskup metropolita Vinko kardinal Puljić u koncelebraciji s pomoćnim biskupom vrhbosanskim monsinjorom Perom Sudarom i još 40 svećenika. Nakon što su kandidati predstavljeni i za ređenje izabrani za red đakonata i prezbiterata, a kršćanski puk izrazio zahvalnost Bogu za taj čin, vrhbosanski nadbiskup uputio je prigodnu homiliju. Osvrćući se na nedjeljno čitanje, istaknuo je kako je Bog onaj koji nas okuplja, tješi, krijepi, liječi i jača, što je divna poruka u ovim uzburkanim vremenima da stavimo svoj oslonac na Božju providnost. Dalje je kardinal uputio kako je svima potreban rast u vjeri, nadi i ljubavi. Zato se u ovom trenutku želim radovati što se ova mjesna crkva podmlađuje s dvojicom đakona. Ne samo njih ohrabriti, nego sve nas, da svi mi osjetimo potrebu vapiti kad nas Gospodin upita što hoćeš da ti učinim. Daj da rastemo u vjeri, nadi i ljubavi, kako bismo mogli svjedočiti, da bismo mogli navještati, kako bismo mogli u stvarnosti unijeti više svjetla. Gospodine, daj da progledam očima vjeri, da sve promatram očima vjeri, poručio je kardinal Puljić. Nakon toga uslijedio je čin ređenja polaganjem nadbiskupovih ruku i posvetnom molitvom, te su novozaređeni đakoni uz pomoć svojih župnika obukli službenu liturgijsku odjeću i pristupili služenju kod oltara. Tijekom misije pjevanje su uz potporu svih okupljenih vjernika u Sarajskoj katedrali animirali članovi neokatekumenske zajednice, a nakon euharistije upriličeno je zajedničko fotografiranje s nadbiskupom. U slavljeničkom smo ozračju, a u tom duhu idemo i do Sarajeva. Djelatnici i prijatelji nadbiskupijskog centra za mlade Ivan Pavao II. Obilježili su svečano 11. rođendan toga centra, a sve su zabilježile i kamere katoličkog tjednika. Proslava je upriličena pod geslom Skupljate trenutke, a ne stvari, te je obuhvatila svečano misno slavlje koje je predvodio vrhbosanski nadbiskup metropolita Vinko kardinal Puljić uz koncelebraciju ravnatelja centra doktora velečasnog Šime Maršića i još 30 svećenika, te niz zanimljivih sadržaja uz nazočnost 650 mladih u dvorani Renovabis. Na početku svete misije riječi pozdrava i dobrodošlice uputio je ravnatelj Maršić. Papa Franjo je jasno rekao da na sinodi biskupa koja je trenutno u Rimu, čitava crkva želi slušati mlade. I mi u našem centru za mlade želimo biti u stalnom dijalogu s mladima, slušati njihove priče, trenutke i doživljaje koje su skupili, trenutke i doživljaje koje njima život znače, i vjerovati im, biti im blizu. Poput Isusa koji je rekao, pustite dječicu, neka dođu k meni. Samo tako vršimo svoju misiju i svoju viziju. U prigodnoj propovjedi kardinal Vinko je podsjetio na život i djelo svetog Ivana Pavla II. Zaštitnika ove ustanove. 26 godina je vodio crkvu.
U tih svojih 26 godina sigurno je bio najveći misionar. Obišao je 130 zemalja. I u svakoj zemlji nosio je poruku evanđelja. Upravo onako kako je započeo na današnji dan, preuzimajući papinsku službu, pozivajući, otvorite vrata Hristu, ne bojte se. Tako je to činio u svih 130 zemalja koje je obišao. Posjetio je 850 gradova. Posebno se zalagao za mir. I za prava svakog naroda. Molitvu vjernika čitali su volonteri centra, a nekoliko njih, kao i animatori, prinosilo je darove. Knjižicu Mali koraci, mobilni telefon, križ i krunicu, Bibliju te kruh i vino. Na kraju svete mise, koji je pjesmom animirao bend Emaus, riječi zahvale uputio je velečasni Šimo. Nakon bogoslužja, slavlje je nastavljeno prigodnim programom. Ove godine on se ogledao u posebnom izdanju dnevnika, čiji je voditelj bio Josip Milanović, djelatnik centra, a koji je rađen u produkciji Katoličkog tjednika i studiju radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Tako je najprije prikazan prilog o aktivnostima centra kroz proteklu godinu. Potom je uslijedilo svjedočanstvo Ivane Vidović, dugogodišnje volontirke i animatorice instruktorice, te su nastupili članovi benda Framjek i Seljak. Zanimljive su bile i video čestitke volontera iz inozemstva koji su proteklu godinu proveli u centru. Događaj je dodatno uveličalo i obraćanje aktualne Miss Bosne i Hercegovine Anđele Paleksić, koja je već 4 godine volontirka centra. Atmosferu su posebno zagrijali animatori koji su na pozornici izveli flash mob, a svoje obraćanje nazočnima o pozivu animatora u stihu je izrekao Ivan Popović. Poseban osmijeh gostima izmamili su dakako najmlađi djeca iz centrovog vrtića Anđeli Čuvari, koji su imali prigodnu recitaciju. U završnom dijelu nastupio je bend Emaus, a potom je okupljeni zabavljao najmlađi DJ u Bosni i Hercegovini, DJ Dali. Poslije programa nastavljeno je druženje i domjenaka, svoje vrijeme za nas odvojili su Josip Milanović, djelatnik centra, i Ivan Ćorić, animator iz Mostara. 11. rođendan Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Ove godine okupio više od 650 mladih iz cijele Bosne i Hercegovine. Ono što je posebno s ovog događaja jeste da su nam se pridružili i svećenici, ravnatelji Caritasa i iz Hrvatske, također iz cijele Bosne i Hercegovine. 11. rođendan održao se pod sloganom Skupljajte trenutke, a ne stvari. Bilo je odličan događaj, odnosno odlična prilika da okupimo mlade koji su se zajedno s nama skupljali trenutke, a ne stvari u protekloj akademskoj i školskoj godini, gdje smo se mogli prisjetiti svih onih značajnih aktivnosti, ali nekako i podsvijestiti važnost povjerenja crkve prema mladima, koju je Centar za mlade već 11 godina nastoji djelovati i pokazati mladima kako uvijek stoji na raspolaganju i kako evo kao katolička institucija daje povjerenje mladim ljudima. Uistinu sam sretan što mogu po prvi put sudjelovati u projektu Centra za mlade i što sam prvi put ovdje na samom danu Centra za mlade. Sudjelovao sam u projektu formacije animatora gdje sam upoznao mnogo novih ljudi, mnogo novih iskustava. Uistinu sam na jedan novi način približio Bogu, a pogotovo na jednom kampu koji je organizirao Centar za mlade. Također današnji program mi se jako, jako svidio. Volio bih da još više učestvujem u ovome kroz mnoge projekte, kroz formacije animatora i da uistinu nastavim biti dio Centra za mlade i također preporučio bih svima da skupljaju trenutke, a ne stvari. Svečano je bilo i na kulturno-duhovnoj manifestaciji Didakovi dani, koja je otvorena u Mostaru, a zaključena u župi Svetoga Blaža u Gradnićima. Ova manifestacija već 15 godina pronosi glas o hercegovačkom Mojsiju, fra Didaku Buntiću. I ove godine u programu su bila raznolika događanja, a sve s naglaskom na lik i djelo velikoga fra Didaka. Baš kako i priliči velikom fra Didaku Buntiću, uz pjesmu i mladost, otvoreni su Didakovi dani. A
a svi zajedno već 15 godina pišu priču o velikome Franjevcu koji se naziva hercegovačkim Mojsijem, ocem sirotinje. Ponajviše što je pred kraj Prvoga svjetskog rata u godinama gladi spasio tisuće djece od smrti, odvodeći ih iz Hercegovine u Slavoniju. Taj pothvat bio je iznimno hrabar, ali sudbonosan za spas jednoga naroda. Upravo hrabrost je bila najznačajnija odlika fra Didaka. Ne zastaje pred poteškoćama, ne zastaje pred preprekama. Kad naiđe na prepreke, to za njega više nije prepreka. To za njega postaje prilika. Prilika da pokaže svoju vjeru, nadu, svoju ljubav, da pokaže snagu svoje volje. I tako on čini. Dakle, nema prepreke, nego je to nova prilika, jedan povod novi. Vremena su druga, kaže fra Marinko, ali trebamo i danas hrabre ljude. Takvi ljudi su nam potrebni danas, koji će imati jasnu viziju i koji će imati snage, koji će imati hrabrosti. Koji će imati hrabrosti i požrtvovnosti, žrtve, ljubavi. Da se zauzmu za opće dobro. Evo, to nam nedostaje danas. Upravo zbog toga i ovogodišnja manifestacija dala je veliki poticaj prije svega mladima da pokažu ono što znaju. Održana je večer poetsko-glazbenih literarnih izvedbi na temu Didak, a i samo otvaranje bilo je u znaku zajedničke suradnje glazbenih škola i Sarajeva i Čitluka. Manifestaciju su otvorili mladi s baletnom predstavom Šapat šume. Velika mi čast, to je naša predstava, to je komponovao naš kompozitor, nastavnik skupnog musiciranja Mlamar Balhodić, koreografiju radila naša nastavnica baleta Brigita Karabašić. Učenici glazbene škole iz Čitluka nositelji su manifestacije u glazbenom dijelu. Pa to znači iskustvo, znači ne samo za naše učenike, nego u ovom projektu gdje imamo i orkestar i balet, a naravno tu manifestaciju koja služi baš u te svrhe. Znači, to je nama jedno veliko iskustvo i poticaj da što i dalje ovako nastavimo raditi i da škola bude što uspješnija. Fra Didak je bio hercegovački Franjevac, graditelj, prosvjetitelj i političar, prosvjetni i socijalni djelatnik, vizionar, koji je utirao put velikim stvarima, rečeno je na otvaranju manifestacije. Fra Didak je značajan dio svog života posvetio opismenjavanju i tako vizionarski svojim radom i nastojanjem neizravno utirao put i ka jednoj javnoj visokoškolskoj ustanovi na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini, sveučilištu u Mostaru. A program Didakovih dana uz Mostar bio je i u rodnoj župi fra Didaka, župi Gradnići. Okupili su se umjetnici na tradicionalnu likovnu koloniju, slikajući svoja djela. Održani koncert odabranih, na kojem su sudjelovali učenici glazbenih škola iz Zagreba, Širokog Brijega, Sarajeva i Brotnja. Veliki obol manifestaciji daje i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Didak. Zadovoljstvo nam je. Velika čast i radost i sve više i više nam je to baš, evo, mogu reći zadovoljstvo, upravo zato što nas je taj lik fra Didaka Buntića i sve ono što smo kroz ove godine učili o njemu i saznavali, ispunio nas, izgrađivao kao osobe i poticao nas na takav rad, na aktivnost u društvu, posebno mladih, poticati mlade koji su, evo, aktivni kroz radne sekcije. Kroz radne sekcije posebno mogu naglasiti dramsku koja je dala tri predstave, priču o fra Didaku, već otišla na mnoge festivale, postala prepoznatljiva i mladi ljudi iz naše župe su naučili na taj način, naučili priču o Didaku, naučili svemu onome što je on činio, a i pronijeli je mnogim ljudima. U sklopu Didakovih dana ove je godine upriličeno i predstavljanje monografije o župi Gradnići. Uistinu vrijedna knjiga koju je napisao fra Robert Jolić. Ona je izišla prije pola godine, tako da su svi naši župljani već dobili knjigu i pročitali je. Tražili su ponovo, ja sam je sam pročitao, uistinu mogu posvjedočiti da je to uistinu bogata informacijama. I svatko ko želi upoznati našu župu u Gradniću, stvari Brotnja, koja je najstarija župa u Brotnju, evo, ima priliku kroz ovu knjigu je i upoznati. A u planu je još mnogo inicijativa koje bi trebale osvijetliti lik i djelo fra Didaka Buntića. Jedna od njih je i snimanje dugometražnog filma
jer takav Franjevac to i zaslužuje. Hvala vam lijepa što nas pratite svo ovo vrijeme. S vama ćemo ponovno biti za 7 dana u isto vrijeme i u istome programu. Do novoga susreta, želimo vam mir i dobro.